kao predsjedatelja vijeća ministara, dakle, s tim strankama onda možemo i raditi koaliciju. Mislim da je suština u tome da ako se slažemo u programu, da onda zajedno možemo praviti i koaliciju. Nažalost, mi imamo praksu u Bosni i Hercegovini da se prave koalicije, a programi se ne slažu. I imamo onda odmah dok se uzmu vlast, praktično se zauzmu fotelje i ne može se da krene s mjesta. Evo što je nažalost činjenica i ove posljednje 4 godine i svi ovi koji vladaju i upravljaju Bosnom i Hercegovinom kažu da nemaju rezultata. Vi ste se prije 4 godine okušali kao kandidat za hrvatskog člana predsjedništva, u stvari do posljednjeg trenutka, pa ste onda odstupili, ili tako? Pa na neki način ja sam kazao da ja mogu povući svoju kandidaturu i nije bilo, dakle, ni plakata, nisam puno na tom polagao pažnju, jer sam, jasna je bila logika da Željko Komšić pobjeđuje i onda tu nema potrebe gubiti energiju. Sva matematika, to je jednostavna matematika, kao što sam malo prije kazao. A evo, kad je u pitanju gospodin Komšić, koji će sigurno opet osvojiti jedan dobar broj glasova, jer u pitanju je stabilno biračko tijelo njegove dosta brojne stranke, vaš brat, niste vi na njegovom mjestu, ali pretpostavljam da kao čelni ljudi stranke stalno razgovarate, pravite kalkulacije, ne ostupa niti dalje i dalje zrači optimizmom kad je u pitanju mogućnost da upravo on zasjedne na mjesto hrvatskog člana predsjedništva. Kao što sam kazao malo prije, jedini način da se dobije to mjesto u trci za Željko Komšić je više nacionalna stranka. Ključ je više nacionalna stranka i mi u Narodnoj stranci Razvojni blitak, ja kao predsjednik, računamo na i bošnjačke, i srpske, i hrvatske glasove. Jedina je ta mogućnost da se pobjedi Željko Komšić, gdje mi se nadamo da nismo izgubili nadu, dakle da ostavimo u trci i vidjet ćemo. Dobro, kad je u pitanju vaša kandidatura, dakle, vi ne dvojite da ćete osvojiti dovoljno glasova kako biste predstavili respektabilnu snagu i u državnom parlamentu? Pa, na prošlim izborima ste imali koliko u državnom parlamentu? U državnom parlamentu 2006. godine jednog zastupnika, Jerković, koji je i dan danas. Da. Međutim, rezultati sa prošlih lokalnih izbora nam daju ohrabrenje i daju nam za pravo da sigurno, ako ponovimo taj rezultat, imamo sigurno 2, a i treći je mandat, dakle, u državnom parlamentu na putu. Ono što ja ne dvojim i, dakle, što mi u Narodnoj stranci Rada za oblitak imamo razrađeni, što očekujemo i što smo sebi stavili za cilj, upravo je to da i dalje imamo trend rasta, jer kao što je poznato, Narodna stranka Rada za oblitak od svog osnivanja, ja se time mogu ponositi, imamo stalan uzlazni rast i imamo stalno pridobijanje birača na neki način, imamo politiku iza koje birači svaki dan iz dana u dan daju sve veću potporu. Ja ne dvojim da mi nećemo i dalje imati jedan normalan rast i da nećemo imati sigurno 2 mandata, ja se nadam i 3 mandata, gdje ćemo s pravom, s kredibilitetom nastupiti da tražimo mjesto u vijeću ministara, u izvršnoj vlasti, odnosno i kao moja kandidatura za predsjedatelja vijeća ministara. Postoji, dakle, taj džentlmenski dogovor koji ste spomenuli kako bi Hrvat trebao biti sljedeći predsjedatelj vijeća ministara i za gospodina Terzića, koji je došao iz reda bošnjačkog naroda, i za gospodina Špirića, koji je došao iz reda srpskog naroda. Pa je postojala mogućnost nekakve postizborne matematike, vjerojatno će SDP, tako naime pokazuju sve ankete, one ne moraju biti ogledalo stvarnosti, mogu biti naručene ovakve, onakve, ali i SDP, kažu svima, ozbiljne šanse na ovim izborima. Može li SDP sutra sa ne znam koliko zastupnika u državnom parlamentu kandidirati svog Hrvata opet i za mjesto predsjedatelja vijeća ministara i nekakvom koalicijom doći do njega? Pa ne samo SDP, dakle, bilo koja stranka u državnom parlamentu može čak, što i SNSD svog Hrvata kandidira, zašto ne? Svi imaju pravo da kandidiraju Hrvata, taj džentlmenski sporazum, ja se nadam da će se poštivati da Hrvat bude predsjedatelj vijeća ministara. Dakle, svakoj stranci je dozvoljeno, međutim, logika nekakva kojom se ja vodim, jeste upravo politička opcija iz koje ja dolazim, je upravo više nacionalna taj stranka, gdje mi kažemo, i kao predsjedatelj, odnosno predsjedavajući vijeća ministara, kad dolazi iz jedne tako više nacionalne stranke, više bi se onda politika okrenula ka konkretnim problemima, a ne ka, odnosno ne ka etničkim sukobima. Jer one stranke, jednonacionalne stranke, dakle, one čak preferiraju, evo vidit ćemo i pred ove izbore, već se dižu tenzije jednonacionalne, dakle, nešto što šteti Bosni i Hercegovini, i samo predsjedavajući
vijeća ministara, ako bude iz više nacionalne stranke, njemu neće biti političkom interesu da širi unutar etičke sukobe i mislim da je to velika prednost i zbog toga ja dajem sebi za pravo da kažem da je to najbolje da budem ja, jer ako i dalje budemo nastaviti međuetičke sukobe, neće biti sreće ni sljedeće 4 godine, ni sljedeći mandat, dakle bit će građani opet prevareni. Budete li vi u situaciji doći do nekakvih razgovora, zato mjesto sigurno sam nećete s SDP-om koalirati, znači morate koalirati opet s nacionalnim strankama. Mi smo kazali da ćemo koalirati sa programom. Sa svojim programom, oni koji će podržavati naš program, zajedno da napišemo program. Evo radi odnosa koji postoji da ćete koalirati sa eventualno s SDP-om, a ni sa HDZ-om Bosne i Hercegovine, odnosi u najmanju ruku nisu sjajni posljednje godine, 2 dana. I tvrdite da je ta koalicija eventualno moguća. Dakle, mi unaprijed, a priori, ja kao predsjednik i mi kao predsjedništvo donijeli odluku da ne idemo u predizbornu koaliciju ni s kime, a posle izborna, a dakle nikoga ne odbacujemo da nije moguće da bude s nami u koaliciji. Samo to zavisi od onoga tko će podržavati, s kime ćemo se složiti u našem programu, za provedbu u našem programu, jer u programu je ključ rješenja Bosne i Hercegovine. Cijenjeni gledatelji, dalje večeras u emisiji Dobar loš zao gost, gospodin Mladen Ivanković Lijanović, predsjednik Narodne stranke Radom Zaboljitak i kandidat ove stranke za predsjedatelja vijeća ministara. Jasno, ovisit će to puno stvari, prije svega o izbornom rezultatu stranke, a poslije i o mogućim koalicijama, zbrajanjima, oduzimanjima, množenjima, dijeljenjima i tko će ga znat čemu sve ne. Pitanje za vas večeras u emisiji, je li ova stranka jedina istinski višenacionalna u Bosni i Hercegovini? SMS poruke Roc da ili Roc ne, šaljite na broj 091-410-701. Na koncu emisije Pepsi će nagraditi nekog od vas tko bude sudjelovao u anketi i lijepo nagradno. Vrijeme za prvi blok reklama. Kupujte dobro, kupujte provjereno. Garancija o podrijetlu i pređenim kilometrima. Garancija 6 mjeseci na motor i mijenjač. Svjetski priznati kvalitet. ISO 9001-2000. Autosalon Kramar. Ljubuški. Telefon 039-830-000. Mobitel 063-941-000 i 063-714-000. Autosalon Kramar. www.askramar.com. Postanite član asocijacije Automoto klubova u Bosni i Hercegovini. Vaš pouzdani partner na prometnicama BiH. S nama vozač nikada nije sam i bez pomoći. Ne oklijevajte i odmah uzmite našu člansku iskaznicu i osigurajte si vrhunsku uslugu pomoći na cesti. Birajte između nekoliko paketa usluga, ovisno o vašim potrebama. Studente, umirovljenike, invalide očekuje popust na cijenu članarine od 20%. Više informacija o cijenama usluga i pogodnostima pronađite na našoj web stranici www.aamkbih.ba ili nazovite na broj telefona.